U jednom od prethodnih videa pokazao sam kako se sjeme može naklijavati uz pomoć mahovine. Međutim, javili su se me prijatelji koji kažu da nemaju mahovine pošto žive u urbanim sredinama. Mahovina se može naći i na travnjacima. Ja sam ovo skinuo sa drveta, međutim, na svakom travnjaku gdje ima dosta vlage, gdje nije previše zemljište izloženo suncu, može se također naći mahovina. Međutim, evo sada ću pokazati jedan isto tako vrlo praktičan način naklijavanja sjemena i kasnije njegovog rasađivanja bez bilo kakvog oštećenja korijena. Za tako nešto trebamo imati višeslojni toalet papir, jer njega u svakom slučaju svako ima. Ja ću ovaj toalet papir sada isjeći na kockice. On je otprilike veličine ove zdjele u kojoj ja namjeravam na ovaj način naklijavati sjeme paprike, koja ima najduži period klijanja i bez naklijavanja vrlo teško je proizvesti rasad. Jer i sa naklijavanjem klijanje paprike traje 10-15 dana, a bez naklijavanja mnogo duže. Nakon što makazama ili oštrim skalpelom isječemo taj listić toalet papira na ove kvadratiće, ovakav kvadratić, odnosno prvougaonik, jednostavno položimo na dno kutije i to radimo dok ne ispunimo čitavu površinu dna ove posudice. Jer kod naklijavanja sjemena, gdje prvo niče korijen, uvijek imamo problem vađenja tog sjemena. Ovdje na svaki ovaj kvadratić stavljamo po jednu sjemenku. Kada sjeme paprike proklija, odnosno pusti korijen, korijen prolazi kroz ova tri tanka sloja papira i kod rasađivanja jednostavno vadimo biljčicu zajedno sa ovim papirom. Nakon što na sve ove kvadratiće postavimo sjemenke, ovo treba lagano rasprskivačom dobro navlažiti. Rekao sam lagano zato da ne bi došlo do pomjeranja sjemenki. Kao što vidite, ja sam na pojedine ove kvadratiće stavio i po dvije sjemenke radi svakog slučaja, jer to apsolutno ništa ne smeta, a pošto je riječ o paprici, paprika se ponekad može i rasaditi, ali i razdvojiti dvije sadnice. Znači, ne moramo oba dvije rasaditi na isto mjesto, odnosno u istu čašu. Kada proklijaju ove sjemenke zajedno sa kvadratićem na kome su proklijale, znači zajedno sa tim malim parčetom papira, prenosimo i rasađujemo u saksije sa humusom, gdje će mlada stabljika ostati da raste i da se razvija sve do sadnje na stalno mjesto. Da bi izbjegli isušivanje, ova posuda može se držati i poklopljena. Do isparavanja će svakako doći i povremeno u toku dana poklopac dignemo, na njemu će biti kapljica vode, tu vodu ponovo vratimo u posudu i čekamo da sjeme proklija. Znači, ovo je vrlo jednostavan način naklijavanja uz naklijavanje na mahovini i na ovaj način neće doći do oštećenja korijenčića, a isto kao što mahovina ne smeta, tako ne smeta ni ovo maleno parčence papira da rasad u humusu nastavi svoj rast i razvoj.